Nemojte se stiditi što ste muslimani i muslimani. Ako se nečega trebamo ponositi ili nečim ponositi, to je što smo muslimani i muslimani. Ljudi, mi imamo kelime i šahade. Tu su dvije rečenice koje vrijede više nego bilo koji pasoš na svijetu. Ovdje je, da kažem, najkraća definicija koju zaista možeš uvijek u životu uzeti za vodilju. Allaha se od robova njegovih boje samo oni koji su učeni. Ovdje nam je gospodar rekao, kogod se gospodara ne boji, što naš brat kaže, može imati koju god hoće diplomu, on nije učen. Imate danas situaciju da ljudi koji imaju visoke diplome naplaćuju ispite, varaju ljude kojima radi projekte, lijekove daju najskuplje onome dedi siromašnom koji dođe sa penzijom od 300 maraka. 2 lijeka, jedan 6 maraka, jedan 26. Ni 5 ni 6, daje onaj od 26. Dovoljno je čovjeku znanja. Dovoljno da se boji Allaha. Tako mi gospodara neme, nepismene, ne zna čitati, pisati možda. Kod Allaha će biti proživljena kao među učenjacima. Zašto? Zato što se bojala dragog Boga. Odgajala svoju djecu. Posvetila se njima. A i bit će oni koji nose najviše diplome. Zašto? Ali malo pa učini takve stvari koji se normalan čovjek stidi da ih spominje na ovome mjestu. Nemojte se stiditi što ste muslimani i muslimani. Ako se nečega trebamo ponositi ili nečim ponositi, to je što smo muslimani i muslimani. Ljudi, mi imamo kelime i šahade. Tu su dvije rečenice koje vrijede više nego bilo koji pasoš na svijetu.